Reći ću vama kako prodati bilo što. 25 godina sam već u biznisu prodaje. Svaki dan prodajem nekome nešto. I vi svaki dan prodajete nešto sebe, svom šefu, svoje usluge, proizvode ili ako ste roditelj, imate djecu, svojoj djeci nešto prodavate. Zašto mora oni nešto raditi, zašto ne smiju nešto raditi. Znači, kako prodati bilo što? Prva stvar, morate znati kakvi su problemi potencijalnih kupaca, što ih boli u životu ili biznisu. Druga stvar, morate znati za njihove želje ili ciljeve, šta oni vole. I onda morate znati samo dobro pričati, odozimati ono što je njihova bol, zato da se riješe boli i njima nuditi sa svojim proizvodima to što je njihov cilj, želja ili užitak. Isto je sa djecom. Ako nećeš to, uzet ćemo to, ali ćeš dobiti to. Jednostavno, mislim, ima još drugih tajni prodaja, ali to je jedna od tih stvari. Morate znati šta je bol i šta je užitak klijenta ispred vas. Dijelite ovaj video jer nekome može promijeniti i povećati prodaju.